Poštovane gledateljice, dragi tri ljubitelji sporta, lijep pozdrav, poštovanje. Evo nas u Sportskim minuta. Pred nama je jasno novo izdanje emisije Dribbling. Imamo 4 interesantna priloga. Jasno, odmah krećemo na posao. A odmah na početku, jasno čestitke svim našim nogometnim klubovima. Naime, i Hajduk, i Dinamo Lokomotiva, i Rijeka izborili su plasman u treće pretkolo, s tim da su Riječani već prva dva preskočili. Oni se tek sad uključuju. Hajduk je na pobjedu savladao Jaši 2:1. Lokomotiva bolja od Finaca, Ropsa Rovanijevi. Dinamo uz dosta sreće eliminirao Vardar i, kao što smo rekli, Rijeka je već zbog dobrog koeficijenta u trećem pretkolu. Jasno, naša kamera je bila na splitskom poljudu. Evo kako je to sve izgledalo. Hajduk Jaši 2:1. Splićani su teškom mukom s ukupnih 4-3 prošli rumunski Jaši izradili ulazak u treće pretkolo, gdje će im protivnik za idući tjedan biti ukrajinska Aleksandrija. Dvoboj na poljudu obilovao je nervozom i pogreškama u sjajnoj ozračje 20.000 gledatelja koji ipak nije motiviralo bijeli da im se oduže kvalitetnom predstavom. Hajduk je poveo prekasnim pogotkom Frana Tudor u 22. minuti, no samo 4 minute kasnije Rumunji su izjednačili golom Kiukura s 15 metara. U 58. minuti sjajna prigoda za Rumunje, Đorđije je uputio udarac prema praznoj mreži, ali je Jefferson s gol linije spasio pogodak. U 63. minuti Vlašić je uputio snažan udarac, ali je vrata Grahovac obranio. Napokon u 90. minuti Hajdukov džoker Hanza se sjurio prema golu i pogodio sam desni kut. Za kraj sretni Splićan odahnuo je publika koja je na koncu zajedno sa svojim ljubimcima proslavila ulazak u treće evropsko pretkolo. Evo dio splitske atmosfere. Dinamo Vardar 3-2. A susjed nije baš dobro krenuo za plavi, u prvom dijelu Vardar je bio bolji, a i na odmor je otišao sa vodstvom. Prvu prigodu odlično je obranio Ježina na samom početku susjeta, u 38. minuti Hambar Cumin je pogodio vratnicu. Samo minutu poslije gosti su poveli, sjajno sa 25 metara potegnuo Velikovski i šokirao Maksimir. Pred odlazak na odmor Sudan je pogodio Gredu i to je bila najveća prigoda za Modre. Nastavak je donio puno golova i preokreta, a Modri su na kraju ipak bili spretniji i sretniji. Prvo je u 55. minuti Rog izborio kazneni udarac, a Pjača izjednačio da bi samo 6 minuta poslije Šindefel zabio autogol i vratio goste u vodstvo. Zlatko Krančar bio je ljutit u tim trenucima, Osijek mu se barem malo vratio u 70. minuti kada je Pjača iz novog kaznenog udarca, ovaj put je Spirovski igrao rukom u kaznenom prostoru, poravnao na 2-2. Priču je u 79. minuti zaključio Mašado koji je zabio za konačni rezultat i razveselio gledatelje na tribinama. Lokomotiva Ropsa Rovanijevi 3:0. Povijesna pobjeda Lokomotive. Lokomotiva je uvjerljivo slavila sa ukupnim 3:0 i tako se plasiraju u treće pretkolo Europske lige, što je najveći europski uspjeh kluba s Kajzerice. Od početka susreta Lokomotiva je pokazala kako je bolja i kvalitetnija momčad, a uz nekoliko udaraca na gol Finaca valja izvojiti 22. minutu kada je u kaznenom prostoru napravljen prekršaj na Grezdi, no nažalost Herdi Prenga nije uspio dovesti bijelo-plavi u prednost. Herdi je pucao u lijevu stranu, vratar je uspio obraniti udarac. Vredi je napomenuti kako su bijelo-plavi od 34. minute na terenu igraju se igrača više nakon što je igrač Gosiju napravio težak prekršaj na Čekićije. Ipak, na samom izlice u prvog poluvremena Ivan Fiolović je bijelo-plavima donio i više nego zasluženo vodstvo. Početku nastavka u 49. minuti Mirko Marić je okrenuo pogotkom dominaciju domaćina, točku na i svojim drugim pogotkom u finišu susjeta. Mirko Marić je potvrdio plasman Lokomotive u treće pretkolo Europske lige. A sad ja sve drugi prilog, ostajemo u nogometu. Ovog su se vikenda igrali utakmice drugog kola Max TV prva hrvatske nogometne lige. Slaven Belupo je preokrenuo početnu prednost Cibali od 2:0. Na koncu su Koprivničanci slavili 3:2. Rijeka je očekivano lako savladala Istru 4:1. Osijek je ubilježio i drugu uzastopnu gostujuću pobjedu. Savladali su u Zaprešiću Inter 2:0. I sinoć u posljednjoj utakmice nije bilo pogodaka u srazu Lokomotive i Splita. Derbi, kao što sami znate, između Hajduka i Dinama odgođen je za 10. kolovoza u 19 sati, dakle onu srijedu nakon 5. kolovoza i velebne operacije Oluje. Evo sad kratkog osvrta na utakmice drugog kola. Hrvatska nogometna liga drugo kolo, Slaven Cibalija 3-2. Podigla se Cibalija ritam i zaustavila početni nalet Belupa, te došla do nagrade u vidu fantastičnog pogotka Frane Vitajića. Stari majstor osvojio jednu loptu blizu centra i domaćini ga nisu blokirali na vrijeme. Došao je s njom do 30 metara, opalio u svom stilu i sultasima proslavio prvi gol Vinkovčana ove sezone.
Potpuni peuk je došao u 37. minuti kada je Tiago s jedan cetoš u glavom proslijedio mrežu Šukrinih domaćina i zaslužio Cibali prednost na odlasku na odbor. U nastavku je Belupo ipak potvrdio kvalitetu i sasvim zaslužen došao do novog preokreta. Prvo je Jupi u 58. minuti pogodio vratnicu, a zatim je 10 minuta kasnije isti igrač pogrešno zaustavio. Nije bilo zaleđa kada je sam izlazio u klasični zicer. No Belupova inicijativa urodila izjednačenje u 73. minuti. Purić je odlično ubacio, a Ivanovski, pored dezorientirane obrane gostiju, ustavljenim glavom zabio svoj drugi gol na utakmici. Domaći su bili u naletu, no uslijedio je prekid zbog nestanka električne energije. U 78. minuti, kao što smo rekli, došlo je do prekida zbog električne energije, a trajao je 15 minuta. No agregat je osposobljen i domaćin je uspio pronaći nastavak dobrog ritma koji ih je doveo do konačnog preokreta druge pobjede u nizu. Bio je to još jedan sjajan gol ove bogate nogomete večeri. Gordan Barić je s lijevog krila s loptom ušao u kazneni prostor te u majstorskoj maniri na ciljeve pogodio suprot u malu mrežu. Do kraja dvoboja Cibala nije uspio stvoriti novu prigodu za poravnanje i ostalo je 3-2. Rijeka Istra 4:1. Prvi gol u mreži Istrijana došao je već u 5. minuti kada je bujicu pokrenio Mario Gavranović. Slavio dobro ispunjenih i raspoloženih tribina nije se još ni stišalo kada je Roma Bezek snažljivim prvim dodirom udvostručio vodstvo. Istra se, bilo je već tada jasno, nije mogla vratiti utakmicu, ali Riječani su nisu zadovoljavali aktualnim rezultatom. Prije odmora još jednom je pogodio Bezjak, a malo zatim mogao je potpisati hat-trick, no istarski vratar je tada ipak to spasio. I u nastavku dvoboja ništa se bitno nije mijenjalo. Rijeka igrala povezano i prilično konkretno, pogađali su okvir gola, dominirali u 55. minuti i Gavranović je postigao svoj drugi gol dana. Goran Roce u 65. minuti postigao je počasni gol za konačnih 4:1. Inter Istra 0:2. Inter je u prvom poluvremenu bio bolja momčad, no već tada je Osijek pokazao da je strpljiv i spreman za prvu pobjedu u Zaprešiću od 2009. godine. Inter je više pokušavao, a Osijek u prvih 45 minuta samo dva puta opalio po golu. Prvo je strelac iz Pule Perošević pogodio vratnicom, a malo zatim i Gabriel Boban, koji je proslavio taj dan 27. rođendan, promašio sjajnu priliku sa ruba peterca. Točnije pokušaje ostavili su za nastavak. U drugom poluvremenu Osijek je pokazao više inicijative i svojih 50-ak navijača koji su davali ton ovoj utakmici nagradili su već u 49. minuti. Perošević je točno ubacio na drugu vraticu gdje Aljoša Vojnović bio spreman i strka pogodio pod gredu. Inter je krenuo u lov, no nakon šaha dočekao ih je i mat. Barišić je u 67. minuti dao upotrebio dubinsku loptu na desnu stranu, a pomogao je i dodir domaćeg braniča koji loptu usmjerio ravno u putanju slavljenika Bobana. Gabriel tako u prigodu ne popušta i sa konačnih 2:0 dvoboj je gotovo već tada bio riješen. Lokomotiva Split 0:0. U jedinoj nedjeljnoj utakmici drugog kola Max TV prve lige u Kranjčeviću su Lokomotiva i Split odigrali bez pogodaka. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike, ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima.
Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12. Majka svih asteroida srlja prema nama! Ove godine... Prekidam s tobom! Ali isplanirao sam budućnost! Baš se čudim zašto bi to bio problem. Ništa ne zbližava obitelj kao smak svijeta. Požuri, bako! Bako! Tako je valjda najbolje. Dečko! Ledeno doba, veliki udar. Gle, naš sam jedan! Ja privlačim tvoj! Ja privlačim tvoj! Previše smo privlačni! U Sinestaru. A sad, za kraj dvije priče o borilačkim vještinama, provedemo na Klis. Tamo je održana međunarodna boksačka revija. Povod je bio 20. obljetnica osnutka boksačkog kluba Klis. Tamo je bila jasno kamera televizije Jadan. Bile su naše kolege i kolegice, a jasno boksačima i boksačkom klubu Klis iskrene čestitke. Iako nije bilo pogodno vrijeme jer je padala kiša, večer jednodnevnog međunarodnog prijateljskog susreta bila je vrijedna pamćenja za boksački klub Klis, koji imao priliku boriti se protiv onih najiskusnijih i najboljih boksača iz 4 reprezentacije Hrvatske, Njemačke, Češke i Slovenije i tako proslaviti svojih 20 godina djelovanja. U 8 borbi boksači iz boksačkog kluba Klis, Špiro Čipčić, Jelena Babić i Davor Lekić, izgubili su svoj meč, ali skupili su jedno vrijedno iskustvo i poznanstva. Bila je ovo uzbudljiva večer, a na upit je li uživao predsjednik boksačkog kluba Klis, koji je na tom mjestu uspješnih 10 godina, Josip Didović, kazao je. A jesam, evo, malo sam i tužan iz razloga što nas vrijeme nije išlo na ruku. Nažalost, danas je cijeli dan padala kiša, plan je bio da sami spektakl bude na vanjskom igralištu, gdje bi sigurno bilo 1000 ljudi, ovako smo cijeli ovaj događaj morali prebaciti ovdje u Dom kulture. Bilo je dosta gledatelja, ali evo, očekivao sam veći broj da je bilo vani. Što je tu je, mečevi su bili, pogotovo ova zadnja 4 izvanredna. Naša 3 boksača su stekli jedno veliko iskustvo. Za dalje treba uporno trenirati. Evo, vidjeli su što znači evropski boksa, to su prikazala ova 4 zadnja meča. Za najbolje boksača večeri proglašen je, kako kažu, najsrčaniji borac. Stefan Nikitin, njemački reprezentativac koji je u kategoriji 69 kila poznatio kao Welter, sladao Slovenca Nejca Strubelja. A evo što je kazao mladi kliški boksač Špiro Čipčić, koji se bori u poluteškoj kategoriji protiv Njemca Amara Abdul Ambara. Pa bilo je teško, ali to je novo iskustvo, jedno za mene, i idemo, trenirat ćemo dalje da jednog dana možda i pobjedimo. Iako je bila jedina ženska predstavnica i boksačica iz boksačkog kluba Klis, Jelena Babić borila se hrabro u sve 3 runde protiv hrvatske reprezentativke Anite Kljajić u kategoriji bantam do 54 kila. Borba se nije bodovala, ali kako joj se bilo boriti, kazala je. Odlično, već sam se jedan put borila sa njom, tako da je ovo po meni bio još bolji meč nego što sam prvi put odradila, tako da... Da mi je odlično bilo. Uz njih nastupio još i treći kliški boksač Davor Lekić kao mlađi kadet u kategoriji do 91 kg. Bio je hrabar, iako je od njega bio bolji hrvatski reprezentativac Marijan Brnić. Bez obzira na to, sve 3 mlade nade su 2,5 mjeseca vrijedno pripremali treneri boksačkog kluba Klis Branko Smodlaka i Ivan Babić. Svi naši boksači su izašli u susret reprezentativcima. Znači, i djevojka ovaj koja je boksa Jelena, boksa je prvakinje Hrvatske. Momak koji je boksao protiv Švira je prvak Njemačke na 21 godinu. Nije, prema tome, mi smo izašli u susret svima prvaci. Što nije išlo nas, a zadovoljni smo da nije bilo ozljeda, to je najvažnije. Trud se isplati, a u svakom slučaju ja neću govoriti makli smo dico s ulice. Niko nije dite maga s ulice ako se dite ne želi makniti s ulice. Ali je dobro da jedno mjesto kao što je Klisko ima tradiciju. Tradicija od 1530 neke godine, kad su ovdje došli Turci, kad su bili poraženi. Pa iza, valjda tu i ostaje ta naša želja za borbom, za ugostiti svakoga, ali ne dati na svoje. Evo, ja sam presretan i prezadovoljan. I za kraj je, rekli smo, još jedna borilačka priča. U dvorani na Visokoj u osnovnoj školi održane su 5. svjetske borilačke igre uz nastup čak 11 boraca iz 11 svjetskih država, a nama u studiju večeras izravno stiže Hrvoje Znaor, glavni organizator, glavni trener jiu-jitsu kluba Uragan i bivši svjetski prvak Eurazgora.
I evo, baš kao što smo najavili, večeras s nama u studiju glavni organizator ovog spektakla u osnovnoj školi na Visokoj, bivši svjetski prvak u džiu-džitsu, Hrvoje Znaor, naš Splićanin. Hrvoje, na početku hvala na dolasku u našem studiju. Evo, pete po redu su igre, svjetske igre završile, borilačkih sportova, dojmovi, brojke, podaci. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Najprije mala digresija, splitski Imoćanin. Raduje me da smo stvarno priveli kraju izuzetan veliki sportski događaj iz pete po redu svjetske borilačke igre, na kojem je nastupilo oko 160, skoro 200 boraca iz čak 11 svjetskih država. Izuzetan događaj i sportskog i turističkog karaktera. 4 discipline, praktički smo odradili stvarno što se kaže ad hoc brzinski, sjajne borbe, posebna dominacija boraca iz istočnog bloka, bivših država SSR-a, Sovjetskog saveza, tako da sam stvarno s te strane jako, jako zadovoljen. Ajmo riječ dvije o jednom posebnom nazivu, onako recimo to za ljude koji ne razume, kombat džiu-džitsu, što to znači? Tako je, znači u sklopu ovih svjetskih borilačkih igara bile su biti 4 discipline, grappling, amaterski MMA, kickboxing, odnosno K1, te kombat džiu-džitsa. Kombat džiu-džitsa je po meni, dugogodišnji sam praktikant te borilačke vještine, jedna vrlo atraktivna borilačka vještina, praktički zovem ga MMA u kimonu. Vrlo atraktivna, vrlo atraktivni zahvati, bacanja, udarci. I tu stvarno uvijek od pamtivijeka dominiraju borci, oni su doslovno vele sila iz Ukrajine, Rusije, Azerbejdžana. Evo, upravo su takvi nastupili na ovome turniru. Naravno, Ukrajinci su tu bili, Rusi se nisu pojavili, tako da su Ukrajinci bili ovdje broj jedan pored Azerbejdžana i tu su stvarno, nismo mogli blizu doći, tim više što mi još uvijek u Hrvatskoj. Nažalost, u tom sportu nemamo neke vedete koje to mogu pratiti na nivou koji je bio možda prije nekih 5-10 godina. Da, Hrvoje, brojni su prijatelji pomogli, dali ruke, no ono što posebno veseli, nešto na što ste posebno ponosni, to je da je naša predsjednica, gospođa Kolina Grabar-Kitarović, sama pokrovitelj ovog vašeg natjeca i još neke institucije pomogle. No, je li to dovoljno? Sami ste na početku rekli da se radi o sportsko-turističkom događanju. Ipak 11 zemalja svijeta ima što pričati, gdje su bili, kako su dočekani. Tako je, Maja. Prije bi se nadovezao na ove riječi. Dakle, svih ovih godina kad radimo te turnire, treba imati na umu da je uvijek od 100 do 300, 400, sve zavisi kako koje godine, natjecatelja u Splitu, što popratnog osoblja. Oni ne ostanu samo jedan dan ili dva dana koliko traje turnir ili tri dana, ono se puno duže spajaju, ugodno i korisno i sigurno da i potroše u gradu. Ne mora se, u stvari treba imati na umu da njih dosta prate mediji, tako da smo imali priliku da je, evo i sad je na ovom turniru bila ukrajinski novinari koji su već objavili, toliko sam na Facebooku, te nekakve njihove rezultate, to je njima nacionalni sport, borilački uz sambo. Tako da je to stvarno jedna velika stvar i zbilja je od tog značaja. Svakako da me veseli da smo u početku od bivšeg predsjednika Josipovića pa danas evo od predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović dobili podršku. To je izuzetna stvar za ovakav događaj. Mislim da i zaslužuje ruku na srce, bez obzira što imamo uspone i padove u organizacijskom smislu, što naravno diktira zatvaranje financijske konstrukcije i uvijek vam je tu podrška prijatelja, jer nikad ne možete to svesti. I uvijek se upitam kad sve prođe ili kad dođemo u situaciju da to realiziramo, šta nam ovo treba, silne glavobolje i ovo očilave sam skoro od toga, ali nešto jače od toga i gurate i uvijek misliš bit će bolje, to ćemo dignuti jedan ekstra nivo. Ja bio bi najsretniji da se mi vratimo u sportsku dvoranu Gripe, tamo je bilo zbilja spektakularno, imamo čak i te videoklipove na YouTube-u koji se dan danas vrte, stotine boraca, odlični uvjeti, videozidovi, ali nažalost neke stvari moramo ipak svesti u granicama kojima smo limitirani. Tako da evo, osim institucije Ureda predsjednice, svakako velika hvala gradu Splitu koji nas unatoč određenim problemima koji su htjeli napraviti određeni faktori, ipak su ispratili u ovom događaju, kao i uvijek, puno im hvala. Županija, turistička zajednica Županije Splitsko-dalmatinske, gospodin Stela također, zbilja prati zdušno svaku našu aktivnost.
I to je to. Posebno bi se zahvalio Gianni Rentakar i Sixt Rentakar koji su tu također dali svoj obol. Puno nam znači obol takvih ljudi, prijatelja, jer to vam je sve, kaže vam, zbilja veća filozofija i kako bi to uopće nazvao, Pandorna kutija, uopće zatvori to, pa onda napravi samu realizaciju. Ajmo, Hrvoje, nešto o vašem jiu-jitsu klubu Uragan. Imate jednu sjajnu sportsku priču. Vi ste primjer, pravi jedan kad jedan šampion nakon odlične karijere nastavlja u ovom sportu kao organizator ili promotor. Vjerujem da imate još kontakte sa drugim klubovima, savezima. Pa evo, veseli me što je stvarno iz godine u godinu uvijek neko novi ispliva, zahvaljujući upravo tim poznanstvima koja su trajala ili traju kroz to natjecanje, gdje stvarno oni cijene rezultate i sve. Neću nikad zaboraviti kako sam počimao, gdje sam, dokle sam otišao u tome sportu. I gledajte, osim što dođu tu combat jiu-jitsu borci, nastupe i drugim stilovima, pa su nam dali strašan obol. Upravo ti borci iz istočnog bloka, čak i Iranci u grapplingu, amaterskom MMA-u. Tako da je bilo je stvarno atraktivno. Tu bih morao izdvojiti sjajan meč Roka Doždora u K1, bez obzira što je bilo malo mečeva iz splitskog pitbula. Pohvalio bih gospodina Marka Žaju koji stvarno uvijek nam izađu u susret u ime i Hrvatskog kickboxing saveza sa svojim borcima. I on je stvarno, stvarno su ti borci koji su nastupili ostavili su sjajan dojam u ringu. Od greplera svakako dominacija Parabučenka iz Ukrajine. U combat jiu-jitsu ne spominjati silni niz imena Azerbejdžana, Ukrajine, a u greplingu od naših Hrvata, evo, istakao bi možda najuspješniji hrvatski klub koji je bio ovdje, to je jiu-jitsu Magnetsku klub Zagreba, koji su stvarno Ivica Čubić, ako se ne varam, najuspješniji hrvatski borac, od članova jiu-jitsu kluba Uragan, Zvone Vrkić, treće mjesto, Petar Crmarić, drugo mjesto, juniorima u greplingu, Teatino Franić, treće mjesto. Da, što je sad pred vama? Ljeto je, vreva sezone, godišnji su odmori, no za sportaše nema odmora. Najprije će se naspava dobro naspava, napokon isplivat, otići gospod Međugorskoj, zahvali se za ovo sve što je prošlo najbolje moguće reda, nije bilo nikakvih ozljeda i svega ostalog. A nakon toga imamo jednu, rekao bi, krunu sezone. Izdvojili smo je iz koncepta svjetskih igara. To je peta po redu jubilarna kuća slave borilačkih sportova. Krenuli smo stvarno tu sa velikim imenima. Još će se o tome čuti. Nije možda vrijeme za prva imena, ali siguran sam da će taj događaj biti medijski vrlo, vrlo popularan, popraćen na kvalitetnom nivou. Hrvoje, što znači FNCL? Fight Night Champion League ili kratica FNCL je naša borilačka promocija, organizacija ispred koje radimo profi jiu-jitsu klub Uragan, organizator te priredbe, promotor te priredbe, profi borilačke priredbe, MMA i kickboksingu. I stvarno, evo, tu ističem da smo zadnji put imali Cox Fight Night, prije toga sjajnu priredbu u Makedoniji ispred 5200 ljudi u gradu Velesu, prije toga opet na Visokoj Sixth Fight Night, prije toga u Sinju. Dakle, nešto što, evo, u ovome svemu neki novi izazov da zamijeni onaj adrenalin koji je na borilištu. Idemo prema kraju emisije. Kratko, samo još dva pitanja. Predzadnje pitanje, bili ste nedavno i u Africi. Tako je. Održali smo seminar. Održao sam seminar na jedno bogato iskustvo. I tako puno tih upita, puno tih poziva za tim seminarima, pa vidit ćemo. Ali lipo je kad se ljudi svite, kad ljudi zovnu. Zašto ne? I ajmo za kraj još samo nešto dodati o vašem jiu-jitsu klubu Uragan, treninzi, uvjeti, ljudi, koliko imate? Imamo dobre uvjete, stvarno smo koncipirali dobro sa treninge i mislim da će stvarno biti ova sezona od 1.9. jako, jako kvalitetna, s onim što ćemo ponuditi svima, svi koji su zainteresirani, Ozaljska 12. Zahvalio bi se prije svega mom partneru, prijatelju, čovjeku koji je tu rame uz rame sa mnom, gospodin Frano Žižić, koji je ovo stvarno sve kao dopredsjednik kluba kvalitetno prati. Iz svog područja djelovanja Gordan Vatavuk je tu također, koji je dao izniman obol. Tako da, evo, klub je mali, ali dovoljno velik da napravi neke velike stvari.
I za kraj da se mi malo pohvalimo kao Televizija 1, bili smo zajedno na ovom natjecanju, rekli se da ste posebno veseli i ponosni kad vidite da kamere jedne, uvjetno rečeno male televizije, ipak prate tamo gdje je mnogima mjesto, jasno, to je naša obveza i mi se također lijepo osjećamo u društvu vas i svih ovih, ajmo reći, navodne znakove sportova koji nisu baš toliko popularizirani. Nažalost, to je tako. To je mali sport, ne olimpijski sport, odnosno sportovi koje smo nabrojili. I to je boljka koja očito traje i traje i trajeće još dugo. A vama puno hvala. Izuzetna je čast da bilo koji medij, pisan, elektronski, bilo kakav, poprati. Jer, pazite, borcima to puno znači, znate. A i kad ljudi vide smo u medijima, možda je opet i prepoznaju suštinu i značaj toga svega. I pravu priču. Apsolutno. Da nije prava priča, ne bi radili. Hvala lijepo na gostovanju. Čestitke na sjajnoj organizaciji vama, svim vašim prijateljima, borcima. Uvijek ste rado viđen gost ovdje u Televiziji 1. Televizija 1 će jasno nastaviti po svojom programskom šemi i pratiti sve ono što hrvatsku javnost mora i treba zanimati. Hvala vam lijepo. I došli smo do samog kraja još jednog sportskog izdanja emisije Dribbling. Jasno, gledajte nas reprizno u petak od 17 sati, idući sastanak, idući ponedjeljak, 18 sati 55 minuta. Jasno, budite i dalje uz program vaše i naše Televizije Jadran.